sisters like to use them for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every test. He likes a cup of Joe and has a monthly face. His mom's also busy and his dad's really obsessed. Sonic Boom, Messy Room, his name is Jesse. Playing Test. Playing Animal Kings, super secret fans. Extreme themes, moon phase, brain freezing hex. Monkey boys, triple toys, monster trucking tricks. Just another day in the life of a boy. Just another day. Johnny protiv ledenog mozga. Lijepi prikaz fotonske energije i sviđa mi se cool izgled. Ovaj laser je kategorija B+. Predavanje u prirodi je skroz super, profesor Slopsing. Da, odličan dan za dobivanje sjajnih ocjena za naš zadnji pokus. Predviđam tople ljetne dane. Već pomišljam na kupaće gaće. Hidraulični eko kostur, već viđeno, ali efektno. -4, mlazni ruksak, retro, ali sa stilom 4. Gravitacije mi, što je to? Moja kvantuma je spučino mašina, hoćete probat? Pa vi ste sigurno mega učenik. Ne, ja sam mali od kave, ali sam istovremeno mali genije. Teško mi je zamisliti malog od kave kao genija. A sada da vidimo prave izume pravih genija, kao... Bongo! To je surferski upomoć, spasite nas! Prostite, profesore, ali trebali smo bratovu pomoć da vam pokažemo naš novi cool projekt. To je uradi svoj val daska za surf. To je surfanje bez surfa. Sjajan izum za ljetno doba. Ima već previše zabave na svijetu, ali je totalno genijalno. 5+. To je vama genijalno, budale. Još niste svjesni moći tehnologije aparata za kavu. Halo, zemlja zove malog od kave. Nemoj dati otkaz. Mene zanima tehnologija aparata za kavu. Svi ćete dobiti napitak, hladni napitak od kave, besplatno. Imate šlaga za kavicu? Možda ću probat malo kasnije. Što je to u tim pićima? Izgleda da svi imaju simptome kao da imaju... Zaleđeni mozak! Najnoviji, najopakiji negativac u gradu! Skuliraj se, ledeni mozak! Nemaš razloga biti zločest! Ne, vi se morate skulirati zauvijek! Hej, samo je rekla da se moraš smiriti. Ne, vi budite cool, zauvijek. Samo da još posvojim ove izume kao svoje i mogu preuzeti grad i onda preuzeti cijeli svijet. Ej, imam ideju. Vježba! Hoću reći, surfajmo! Ej, polako mi već ide na bolje. Tako je, bježite. Hoću reći od surfajte, ali vi ste čuli zadnje od ledenog mozga. O, da! Sjajno, a sad prema Labuso cura. Možda ima nešto s čime mogli zaustaviti tog lučaka. Razumijem. Gle, evno skutića, turbo akcijski ruksak i laser za prištave i ubrzivač salate. Sve što nam treba da smrznemo ledeni mozak. Zaključano je. Treba će nam geni da to otvorimo. Genije, a? Pa, zar nije to mladi test, dečko? Kojom zgodom si nepozvan došao ovamo? Trebamo tvoju pomoć. U gradu je novi zločesti genije. Moramo ga zaustaviti.
E sad me pitajte neko drugo pitanje, kao da li mi je stalo. Moramo prokušiti kako dešifrirati kibernetičku silikonsku vremensku bravu. Oho, a zašto ne zamoliš svoju lijepu, ali hladnu sestru da ona to sama učini za tebe? O, zaledio ju je ledeni mozak. Što? Odmah stižem. Taj glupi transporter. Čekajte, moja druga noga će stići za koji tren. Moramo ući u kavez odmah. Rekoh da čekam svoju drugu nogu. U redu, možemo sad. Kako da to sad otvorimo? Kompjuterski razbijač kodova, hidrohiperbušilica na vodu. Mislim da ima nešto puno sofisticiranije od toga. Dinamit. U redu, ali što sad? Pazi, ide bomba! Sjajno, imamo dovoljno sprava da zaustavimo ledenog mozga. I ako ne uspije, odlučio sam iz kuće ponijeti ovu malu spravicu. Mala petarda? Molekularna petarda koja rastopi sve anorganske tvari koje su u njenom glasnom, ali zabavnom zvučnom zidu. Pa kako radi? Pokazat ću ti. Mogao si nam samo objasniti? U redu, vrijeme je za plan B. Što je plan B? Nemam pojma. Ali moramo naučiti ledeni mozak pravu lekciju, to po njegovom štihu. Čekaj, to je to. Mrzim kad to kaže. Jednostavno ćemo ledeni mozak zamrznuti sa njegovim ice pučinom kojeg si sačuvao ranije. I to je to. Znaš, baš sam radio i izmislio nešto cool i opako ranije u mom laboratoriju. Možda pomogne. Mirno, naše noge će stići za koji tren. Da, to je bolje. Kava, uzmite svoj fini hladni napitak od kave, uzmite ih dok su hladni i friški. Ej, tko si ti? Mi smo novi klinci od ledene kave. Hoćeš finu moka latte, ti ledeni mali? Pa, od ovog osjetničkog pohoda sam omekšao. Zašto ne bismo svi popili jedno piće? A, u redu, gazda. Ne brini, Duki, to su ne ledene kave. Cimet! Želim cimeta! Imam alergiju na mlijeko. Uzmi moju. Ali ova ima mrvice kaka. Zato želim ovu tu. Ovo sam već bio polizao. Ne znam više. Ja znam. U redu, sjajno! Do kraja, gazda! Ha! Evo ti! Ti sad imaš ledeni mozak! Misliš li? Ups, gotov sam! Vrijeme da se pridružiš svojim sestrama i dlakavom prijatelju na ledu! Nitko neće zalediti moju dragu! Suzi ili Johnny-a zato što je on jedini koji razgovara sa mnom i razumije moju kompleksnost! Gdje si ti otišao? Zgubio sam se! Želi li netko repete? Repete? Kužite, repete? Repete? Johnny, brzo baci neku cool izreku. On govori cool izreke. Kaži mu kava je na stolu, ali kaži to kao muško. Kava je servirana na stolu. Ne, čekaj. Kava je na stolu. Ne. Kako ono kažem? Kava je na stolu! Što je ono rekao? Ne. I on želi biti zločinac. A, patetično. Uspjeli smo! Sada moramo samo odmrznuti moje sestre i Dukija i ostale genijalce. Mislim da je topla šalica čaja dobra za skidanje vrućine. Znaš? Odustani. Ne mogu vjerovati da ste nas spasili. Što to radiš? Jedino što želim kao nagradu je pusa od moje slatke Suzi. Nema šanse. Istina, gledam te drugačijim očima, ali moje puse nisu na prodaju.
Nema nagrade za mene što sam vam svima spasio živote. Ne, koliko ja znam. Bongo! Da je, a kako se zaustavlja ova stvar? Nagni u lijevo! Ne, tvoje drugo u lijevo! Dam sad svi na kavu. Vruću, vruću kavu. Johnnyjev snježni posao. Idemo! Bok snježna oluja i doviđenja školo! Juhu! O-o! Ej! Vremenska prognoza je najavila brdo snijega i totalno zatvaranje škole. A sada govorim ništa od zatvaranja škole, djeco. Snježna oluja koju sam najavio prošla je sjeverno od grada, a sad nam stiže ultra toplotni val. Ha! Toplotni val? Zima je! I to će sigurno pogriješiti kao što je zeznulo sa snijegom. A toplotni val je idealno vrijeme za uživanje u cool okusu crvenog soka. Osjeti šok, to je naš sok. Snježne cipele i čarape prevruće. Zima je i sad bi se trebao skijati i ne morati pisati 1000 zadaća. A što ćeš učiniti? Niko da možeš izmisliti snijeg. Hej, dečki! Ali mogu moje sestre, jel da? A, to sam ja, Zizar, kralj svih ljudi krtica. Došli smo pokoriti zemlju i ništa nas ne može zaustaviti zbog naših antisunčanih naočala sa draguljima. A, pogledaj. A sad se pripremite da vas pokorimo. Cool naočale, daj da vidim. A, jaka svijetlost, bježimo, bježimo. Duki, nemam li najpametnije i najljepše sestre na svijetu? Da, imaš, Johnny. U stvari, one su tako... Odgovor je ne. Zašto odmah kažeš ne? Nismo još ništa ni pitali. Imaš pravo. Ne smijemo brzo donositi odluke. Hvala na komplimentu. Ugodan dan. Pa, mislim da nam samo jedno preostaje. Molim, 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 molim. Dajte da padne snijeg. Ne. I nema tog moljakanja na svijetu, Johnny, koji će nas prisiliti da pucamo vodenu paru u zrak kako bi promijenila atmosferske uvjete za snijeg u gradu. Razumiješ? Ne brini, prijatelju moj, koji me hrani i počeše iza uha, jer pošto je ovo natječaj moljakanja i ja sam kralj svih moljakanja... Molim, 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 molim! Ne! Molim, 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 molim! Ne! Molim, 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 molim. Ne! Molim, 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 molim. U redu, može jedna snježna oluja. Ali molim vas, molim, bez moljakanja. Pogledajte, instant stvarač snijega. Snijeg! Treba još malo vremena da dođe snijeg, Johnny. Johnny! Kad tad će im dosaditi, ići će spavat. A? A, pada snijeg! Ju, nema škole! Vratili smo se pogoriti svijet sa našim novim zaštitnim naočalama koje ne skidamo. Bježmo! Čovječe, ovo je bio sjajan dan na snijegu. Želim još jedan. Zaboravi, Johnny, nema šanse da će Suzi i Mary opet upotrijebiti onu spravu za snijeg. Imaš pravo, nećemo ih ni pitati. Ej, nije li to Gil koji gleda ovamo i maše? Gil, naš susjed! Molim,
Nije to bio moj perfektni snježni gil. Dan snjega! Ovo je posljednji put da padnem na ovaj snježni gil trik. Definitivno, ali opet mi se jako sviđa. Snježni gil. Čini se da je grad opet na udaru čudnovate snježne oluje koju nismo predvidjeli i sva djeca uživaju u ovim zimskim radostima kao... Vratili smo se. Opet. A dajte već jednom. U redu, još samo jedan dan snijega i onda se vraćam u školu i ovaj put ću i zadaće napisati. Ali nema šanse da će Suzi i Mary opet pas na stari snježni gil triko opet. Ej, nije li to gil koji maše? Opet? Što to radi? Skida majicu i pokazuje mišiće. Opa, vidi ti te trbušnjake! Johnny Test! Ovo je zadnji put da će padati snijeg! Ako tako kažete... Johnny, koliko si puta pritisnuo ovaj gumb? Ne znam, zašto? Dragi gledatelji, ovo je već 30. dan maratonske snježne oluje u našem gradu. U redu, loša vijest je da smo zatvoreni u kući već mjesec dana, ali dobra vijest je da još uvijek nema zadaća. Večera! Super, gladan sam! Izvolite, klinci, štruca od kaputa. Kako u gradu već nema hrane tjedan dana, večeras večeramo moj kaput. Uslast! Od kaputa? Ko će to jesti? Da dodaš malo kečapa. Ja sam dečku rastu, trebam proteina, ali ne od kaputa. Mora biti nešto drugo za jesti. U redu, oprostite što sam pretjerao sa snijegom, ali imate li što drugo da zaustavimo ovo prvo? Imamo, ali krov iznad Labosa se skroz zamrznuo. I tvoje snježne oluje su ostavile cijeli grad bez struje. Jedino što preostaje je da izazovemo toplotni val da otopi sav ovaj snijeg. Ali kako? Pa, ako ne možemo zaustaviti snijeg gore, ići ćemo dolje. Idemo po... atomsku bušilicu! Napokon naš čas da pokorimo zemlju! Njih sa ovim naočalama koje se ne skidaju i cijelim gradom ispod 7 metara snijega. Ništa nas neće zaustaviti, ništa! U redu, predajemo se. Opet si pobjedio crveno ko si mali zemljane. Da, kako god. Možete nam pomoći? Želite našu pomoć? Pomislili smo da ako već kontrolirate podzemni svijet, da nekako možete ispustiti veliku vrućinu koja će otopiti sav snijeg u gradu. Iskupit ćemo se. Ha, što biste vi to mogli što mi zapravo želimo? Mogu nam pomoći oko naših planova. Što? Zaboravi, nećemo vam pomoći pokoriti svijet. Pokoriti... Imam puno bolje planove nego pokoriti vaš svijet. Pa što želite onda? Samo želim doći do površine kako bi uzeli crveni sok za naš tulum. Može! Vojnici, otvorite termalne tunele! Ovo će upaliti! E, a kamo će otići sam snijeg kad se otopi? Dobro pitanje. Kamo će otići sam snijeg? Opa, znam, proliče se u krčnjake i... A sad mi trebamo vašu pomoć. I evo ga, dragi gledatelji, sada kad se otopio sav taj snijeg, ne moramo više jesti štruce od kaputa. A vi, klinci, brzo natrag na zadaće, sutra opet morate ići u školu. Ej, može li malo tiše? Moram napisati zadaću. Pa, mogli bismo, ali ovo je moja najdraža pjesma.
Ajmo, sad je kulom. Ovo sam trebao i očekivati.